Samo se šalimo.
Prisjećam se unatrag 8 godina kada smo osnivali Zoru koliko je to entuzijazma i volje bilo da se napravi nešto dobro u ovoj zajednici. Sad gledamo natrag i dok vidim koliko toga se zapravo uspjelo postići, jako sam ponosna i na Zoru i na činjenicu da sam dio njezinog tima. Ono što se meni najviše sviđa kod udruge Zora je to što jako puno ulaže u svoje zaposlene kroz nekakve edukacije, seminare, radionice i mislim da razvojem same udruge rastu i razvijaju se njezine zaposlene. Prvo sam počela volontirati, a sada radim kao asistentica na projektu Uključi me. Ja sam Jelena i članica sam izvršnog odbora. Sretna sam što mogu biti uključena u udruzi i na ovoj izvršnoj razini jer tako mogu doprinijeti i razvoju lokalne zajednice. Ja sam Snježana, volonterka udruge Zora. Ja sam Dijana i ja sam volonterka udruge Zora. Ovdje je timski rad vrlo važan. Sve zaposlene smo žene različitih interesa, no međusobno si pomažemo i dajemo potporu i to je meni vrlo važno. Jako sam sretna zbog toga jer imam podršku svojih suradnica, zbog toga jer se mogu osloniti na njih kao profesionalci, ali kao ljude od krvi i mesa koji mi daju podršku u svim mojim problemima, pa tako i mogu se dovoljno slobodno osjećati kao osoba na poslu i što me čini boljom osobom, ali čini me boljim zaposlenikom. Lijepo, turbulentno, izazovno, naporno, teško, veselo, timski, profesionalno, sve je to rad u udruzi Zora. Od onog trenutka gdje misliš da ćeš poludjeti od sreće do onog trenutka dok misliš da ćeš samo poludjeti. Ja sam Milana, predsjednica sam udruge Zora. Željela bih vam svima zahvaliti na suradnji i podršci u ovih 8 godina našega rada. Hvala vam.